što uzrokuje napuknute zube. Neke stvari koje uzrokuju napuknute zube uključuju ozljede zuba i propadanje zuba. Ljudi koji imaju pukotine u zubima zbog ispuna šupljina i drugih stomatoloških zahvata možda imaju napuknuti sindrom zuba. Ljudi koji melju zube dok spavaju mogu imati neznatno povećani rizik od pojave pukotina u zubima. Mnogi ljudi vjeruju da su njihovi zubi napukli zbog hrane koju su jeli u prošlosti, ali to obično nije točno. Stvari poput tvrdog bombona, ljepljive hrane i žvakanja ledo mogu doprinijeti oštećenju zuba tijekom vremena, ali su rijetko uzrok pucanja zuba. Ozljeda je glavni uzrok napuknutih zuba. Ako zub osobe dođe u dodir s tvrdom površinom kao rezultat pada ili neke druge vrste traume, zub će vjerojatno puknuti ili se slomiti. To može biti vrlo bolna ozljeda, a u većini slučajeva osoba će htjeti da stomatolog popravi pukotinu zuba, osobito ako se pojavi pukotina u prednjem zubu ili ako povreda ometa prehranu. Kvarenje zuba također doprinosi vjerojatnosti pucanja zuba. Kada zubi počnu propadati, postaju sve slabiji, što povećava šanse da će se formirati pukotine to obično ne traje puno za pukotinu da se formire u zubu koji je počeo propadati. U mnogim slučajevima, pukotina će se pogoršati i pogoršati sve dok se cijeli zub ne otkaže. Kvaranje zuba je obično rezultat formiranja kiselina uzrokovanih bakterijama u plaku, a dobra zubna higijena je jedan od načina na koji osoba može spriječiti ovaj problem. Ljudi koji su prethodno imali kanale korijena ili imaju vrlo velike ispune u zubima mogu također doživjeti napuknute zube. To je zbog toga što su im zubi obnovljani, a kao posljedica ove restauracije struktura njihovih zuba je oslabila. Kose pukotine često se počinju formirati prema dnu ispuna šupljina, a vremenom se mogu pogoršati. Ljudi koji su prošli opsežne popravke zuba na svojim zubima imaju povećani rizik od razvoja sindroma puknutog zuba koji se javlja kada mnogi ispravljeni zubi počnu pucati. Simptomi sindroma napuknutog zuba uključuju osjetljivost na vrućinu i hladnoću i bol kada se otpušta pritisak ugriza. Godine brušenja zuba također mogu utjecati na strukturu zuba, a ljudi koji to čine mogu biti izloženi riziku za nastanak puknutih zuba od onih koji to ne čine činjenica da se brušenje zuba i češće javlja noću kada osoba spava otežava prestanak jer možda ne shvaća da to radi da bi se spriječilo pucanje zuba uzrokovano brušenjem zuba može biti korisno da osoba nosi zaštitni usnik dok spava